Dobroveče, poštovani gledatelji, započinju informativne minute u programu Osječke televizije. Evo što donosimo u današnjem dnevniku. Dvorac Tikveš u Novome Ruhu, no radovi i dalje u punome jeku, a sve kako bi na jesen otvorio svoja vrata kao prezentacijsko-edukacijski centar. Županija Osječko-Baranjska u protekle 4 godine iz proračuna izdvojila više od 13 milijuna kuna za brojne projekte u Bilju i Dardi. Našička srednja škola Isidora Kršnjavog je jedna od tek 10 hrvatskih škola u kojima će se provoditi europski projekt Škola otvorene kohezije Europske unije. Ministrica regionalnog razvoja i EU fondova Nataša Tramišak boravila je danas u Našicama, gdje je u tamošnjoj srednjoj školi Isidora Kršnjavog uručila ravnatelju ugovor za projekt Škola otvorene kohezije Europske unije, te obišla novoizgrađeni dom zdravlja te radove na rekonstrukciji i uređenju središnjeg gradskog trga doktora Franje Tuđmana. Našička srednja škola Isidora Kršnjavog s više od 900 učenika te oko 120 nastavnog i nenastavnog osoblja ponajveći obrazovni centar na širem našičkom području te je samim tim temeljac naobrazbe i budućnosti ovdašnjih stanovništva. Ova našička škola uvrštena je u uski krug srednjoškolskih ustanova uključenih u multidisciplinarni međunarodni projekt. Danas smo ovdje u Našicama ispred srednje škole Isidora Kršnjavog s ciljem dodjele ugovora o suradnji na projektu Ministarstva regionalnog razvoja fondova Europske unije i srednje škole. Upravo po pitanju daljnje edukacije učenika u korištenju fondova Europske unije i kohezijske politike. Projekt u školi otvorene kohezije proveden je i tijekom prošle godine u Republici Hrvatskoj, imao je značajne rezultate po pitanju edukacije i podizanja svijesti upravo srednjoškolaca kako bismo i kreirali već u ovoj fazi njihovog razvoja neke nove ideje, neke nove mogućnosti koje nam pružaju fondovi Europske unije. Drago mi je i da smo ovako se okupili ispred naše srednje škole, koja zapravo kroz ovakove interdisciplinarne projekte može osnažiti konkurentnost svojih učenika, da bismo bolje razumjeli fondove koji se zapravo otvaraju sve više i da mlade generacije koje stasaju i koje će možda u sljedećih 10 godina biti u naponu svoje radne snage, da bi što bolje iskoristili te mogućnosti koje nam se otvaraju. U srednju školu u Našicama projekt se provodi u 10 srednjih škola u Republici Hrvatskoj, pa primjerice evo imamo ugovore i za srednju školu u Čakovcu, u Zadru, u Pitomači, dakle diljem Republike Hrvatske srednjoškolci će imati prilike biti partneri Ministarstva regionalnog razvoja i raditi zajedno s nama na istraživanju o kvaliteti provedbe projekata u njihovoj lokalnoj zajednici. Ovaj projekt ne provodi se financijskim sredstvima, u biti ovo je više kažem sporazum o dalje radnju između ministarstva i samih srednjih škola, a trajanje je tijekom školske godine. Ministrica Tramišak potom je obišla novu zgradu Županijskog doma zdravlja u Našicama, koji se zbog korona krize još ne koristi kao sjedište nekoliko specijaliziranih ambulanti, već kao dopunski COVID centar Opće županijske bolnice Našice. Obišli smo i nedavno izgrađenu zgradu Doma zdravlja u Našicama, projekt koji je provela Osječko-baranjska županija i koji je zasigurno evo, podigao i te kapacitete zdravstvene skrbi na području grada Našica. Nismo uselili još uvijek u tu zgradu, međutim planiramo to napraviti kada se brojke vezano za COVID u značajnoj mjeri smanje, ali evo sama nova zgrada nam je u pravo vrijeme došla kako bi iskoristili kapacitete za, ne daj Bože, povećanje bolesnih sugrađana, odnosno pacijenata u gradu Našicama, kako bi mogli povećati kapacitete same opće županijske bolnice Našice. Trenutno smo u fazi da koristimo zgradu za masovno cijepljenje, još uvijek druge faze cijepljenja protiv COVID-19. Temeljita obnova središnjeg gradskog trga doktora Franje Tuđmana dio je sveobuhvatnog projekta uređenja kulturne baštine Našica. Ono što je važno u gradu Našicama je više od 600 milijuna kuna investicija u ovom mandatnom razdoblju. Puno je toga što smo zajednički pripremili i napravili u suradnji sa našim županom Ivanom Anušićem, sa premijerom Andrejom Plenkovićem, a naravno evo ovdje je Ministarstvo regionalnog razvoja, europska sredstva, nešto što je izuzetno važno i što smo pokazali na koji način se treba koristiti. Projekt obnove kulturne baštine vrijedan je 100 milijuna kuna. U sklopu projekta obnavlja se središnji trg doktora Franje Tuđmana, trg Isidora Kršnjavog
Skandinavija, te naša dva dvorca, Veliki dvorac Pejačević i Mali i Vila Greger. To je obnova kulturne baštine dvoraca našičkih, dio toga je naravno evo rekonstrukcija i obnova i glavnog gradskog trga. Vjerujem da će ovaj projekt svakako, koji je također realiziran iz projekta Slavonija, Baranja i Srijem, kao jedan od najvećih projekata na području Osječko-baranjske županije u ovom prethodnom razdoblju do 2020. godine, da će zasigurno evo podići i turističku atraktivnost upravo grada Našica i otvoriti ovdje nove mogućnosti za daljnji razvoj turizma i staviti ih na kartu turističku kontinentalnog turizma Osječko-baranjske županije i Republike Hrvatske. Novi i stari dvorac Tikveš, ali i aneks novog dvorca poprimili su željeni izgled. No i dalje su u tijeku intenzivni radovi na novom dvorcu koji će se, ako sve bude kako je planirano, u jesen pretvoriti u prezentacijsko-edukacijski centar koji će posjetiteljima približiti prirodno-povijesnu priču ovoga kraja. Važan je ovo projekt za Osječko-baranjsku županiju, ali ponajviše područje Baranje i Kopačkog rita, jer se time povećava broj usluga i dodaje nova vrijednost kroz priču o kulturnoj i prirodnoj baštini. Dvorci Tikveš dobili su svoj sjaj, ali i njegov će se potencijal otkriti tek prilikom prvih posjetitelja. Napreduju građevinski radovi koji se sada već bliže kraju, a jednom kada se dovrši, bit će to početak nove priče ovog posebnog mjesta okruženog prirodnim ljepotama. U ovom dvorcu, novom dvorcu se predviđa onako jedna prirodno povijesna priča, odnosno kroz godine ćemo pričati o prirodi, znači šta se dešavalo od neke tamo 1500 neke godine pa do danas. I to sve znači kroz povijest i kroz prirodne procese koji su se odvijali u tom periodu. Prezentacijsko-edukacijski centar Tikveš na atraktivan bi interaktivan način trebao približiti kulturno-povijesnu i prirodnu baštinu korištenjem novih tehnologija i različitih edukativnih programa, a velika je prednost mir, tišina i prirodno okruženje oko dvorca koje će se također urediti. Ono što je značajno za reći, dakle, prije svega je da će sami dvorci donijeti dodanu vrijednost Osječko-baranjskoj županiji u smislu jačanja kapaciteta lokalne zajednice u smislu toga da će neki novi oblici turizma biti ovdje na raspolaganju. Prije svega mislim na nešto što se zove znanstveni turizam, dakle mi imamo ovdje svoje vlastite kapacitete za tako nešto, pa onda rekreacijsko-zdravstveni turizam. Turistički potencijal istaknuo je i župan Ivan Anušić koji je sa suradnicima obišao obnovu vrijednu 61 milijun kuna. Govorimo o ponudi koju ćemo kroz turističku ponudu prvenstveno Parka prirode Kopački rit, općine Bilje, naravno Osječko-baranjske županije, cijele Baranje imati sa ovim dvorcima koji će biti uskoro gotovi i dati na korištenje svima onima koji žele vidjeti, doći, pogledati, naravno obići, doživjeti Kopački rit, ali i čuti o prošlosti ovog prostora, o prošlosti i povijesti ovih dvoraca. Ja bih naglasila da je dvorac Tikveš poseban biser unutar ove prekrasne delte, unutar parka prirode. Dvorac Tikveš koji će svojom revitalizacijom sigurno povećati broj posjetitelja unutar parka prirode. Dodala bih da je Park prirode Kopački rit obnovio i pristanište, nabavio i električne izletničke brodove koji će zasigurno tako povećati ponudu. Rekonstrukcija ovih dvoraca potiče na obnovu i drugih bisera s ovih prostora, a tu je riječ o dvorcu Eugena Savojskog u Bilju. Ovaj tjedan ćemo, ako sve bude u redu, donijeti odluku i odabrati izrađivača projektne dokumentacije za obnovu dvorca, a nakon toga ćemo zaista evo poučenim iskustvima i iskoristiti suradnju, izuzetno dobru suradnju sa Parkom prirode Kopački rit, da sva ova iskustva koje smo imali ovdje prenesemo tamo. Obzirom da su građevinski radovi pri kraju, radi se već na opremanju novog i starog dvorca kao i aneksa, te bi svoja vrata prvim posjetiteljima trebali otvoriti u jesen. Osječko-baranjski župan Ivan Anušić nastavlja obilaziti općine na području županije kako bi s lokalnim dužnosnicima rezimirao zajedničke projekte i podvukao crtu pod ostvarenu protekle 4 godine. A toga je bilo podosta i na području dvije baranjske općine. U Bilju su u suradnji sa županijom realizirani projekti vrijedni skoro 9 milijuna kuna, a u općini Darda vrijedniji od 5 milijuna. Terenski obilasci najbolje potvrđuju da je realizirano sve što je za stolom dogovoreno. Tako i u općini Bilje, u kojoj su milijuni uloženi u razne vitalno važne projekte. Iskomunicirali smo ono što smo radili u protekle 4 godine i je 8,2 milijuna kuna izravnih investicija
u općinu Bilje, zajedničkih projekata Osječko-baranjske županije i općine Bilje, od kojih bih istaknuo dvije obnove, energetske obnove dviju škola na području općine Bilje, izgradnja sportske dvorane u Lugu, dostupnija primarna zdravstvena zaštita. Spomenuo bih potpore koje smo davali za obnovu upravo ovog mjesta gdje se ovdje nalazimo, ovog raskrižja, ovih ulica, oprema koja je montirana, to je dječje igralište koje je stavljeno ovdje u ovom dječjem vrtiću ispred kojeg se nalazimo. Naravno, spomenuo bih zajednički projekat sa općinom Bilje, besplatni školski obrok za sve osnovne školce. Spomenuta škola u Lugu potpuno je transformirana u zadnje 4 godine. 2018. godine županija je izgradila novu dvoranu, 2019. škola je energetski obnovljena, što je donijelo novu kvalitetu boravka u objektu. 2019. obnovljena je i područna škola Vardarac. Vrlo smo zahvalni na to, sad nam je konačno toplo. Godinama smo se smrzavali, sad je zaista onako kako treba da bude. A otkada županija sudjeluje u osiguravanju školskog obroka, smanjeno je i financijsko opterećenje na obitelji učenika. Znači, imamo taj besplatni školski obrok, što je vrlo dobro. Godinama smo se mučili. Roditelji zaista, mnogo njih ne radi i teško je to platiti. U samom Bilju nizom ranije spomenutih ulaganja Osječko-baranjska županija dala je neprocjenjiv doprinos u podizanju kvalitete življenja. Cicka je posebno naglasio potporu županije u opremanju objekata predškolskog odgoja, iako to u obvezi županije nije. Županija nije osnivač dječjih vrtića i nije zadužena za predškolski odgoj ovdje u općini Bilje, ali značajno pomaže i potpomaže razvoju i predškolskog odgoja, tako da je, evo, 86.000 kuna je vrijedan ugovor investicija koji je Osječko-baranjska županija odobrila za izgradnju dječjeg igrališta ovdje u sklopu ovog dječjeg vrtića Grlice u Bilje, tako da zaista smo zahvalni. Vrlo nam je bitna ravnomjeran razvoj svih općina i gradova na području Osječko-baranjske županije, suradnja sa svim načelnicima i gradonačelnicima, suradnja sa županijom, naravno suradnja i sa nacionalnom razinom, i iz toga se naravno u protekle ove 4 godine stvarno puno kvalitetnih projekata i razvilo na području Bilje, što naravno Bilje i općina sa načelnikom Cickajem sama, tako naravno neki projekti što županije, neke zajednički. Kao što vidite, na svakom koraku se nešto radi, obnavlja se i to je dobro. Nadam se da ćemo iduće 4 godine u istom takvom tempu i dinamici i suradnji nastaviti. Ništa ne zaostaje po ulaganjima županije, niti općina Darda. Sa načelnikom Anto Vukovom razvijali smo i financirali određene projekte u općini Darda. Ukupna vrijednost svih tih projekata je blizu 5 milijuna kuna. Jedna od najvećih investicija od strane Osječko-baranjske županije u općinu Darda je razminiranje. Znači, 1.300.000 kuna Osječko-baranjska županija dala za razminiranje općine Darda, to je područja koja su bila naravno pod minama, dostupna primarna zdravstvena zaštita, zajednički projekat općine Darda i Osječko-baranjske županije u besplatnom školskom obroku za svu djecu sa područja općine Darda. Djelomično je obnovljena i škola u Mecama, a slijede i drugi projekti. Za sva daljnja ulaganja tu i drugdje, Anušićeva će administracija, ostane li u prilici, nastojati i dalje povlačiti što više sredstava iz europskih fondova. HDZ-ov kandidat za gradonačelnika Osijeka Ivan Radić danas je predstavio svoje zamjenike s kojima izlazi na nadolazeće lokalne izbore, a riječ je o Draganu Vulinu i Jasenki Crnković. Više u minutama koje slijede. Dragan Vulin i Jasenka Crnković kandidati su za zamjenika osječkog gradonačelnika koje je danas predstavio HDZ-ov kandidat Ivan Radić. Upravo ono karakterizirao ih je kao novu energiju s kojim će na nadolazećim izborima tražiti povjerenje građana Osijeka. Vjerujem da ovaj tim će biti izuzetno dobar i uspješan, i svjestan sam i povjerenja koje mi je ukazano, i časti, ali i itekako i odgovornosti, dakle i svega onoga što nas čeka u budućem radu. Ja sam ovdje zapravo kao nezavisni kandidat, znači osoba koja apsolutno nema nikakve veze sa politikom, niti je ikad imala. Moram priznati da mi je bila izuzetna čast i ponos kada me je Ivan osobno pozvao da budem član ovog, po meni, tima koji nosi promjene, i da svojim znanjem, iskustvom i kompetentnošću zapravo mogu biti dio te promjene i dio nove energije. Dragan Vulin mnogima je poznat kao predsjednik županijske skupštine, bivši zamjenik župana, a već preko 10 godina radi u struci na Osječkom feritu.
i upravo bi se u potencijalnom mandatu usmjerio na područje novih tehnologija i digitalizacije. Što znači pojednostavljenje procedura, ubrzavanje rada gradske uprave, dakle cijeli gradski sustav i gradska uprava s gradskim poduzećima mora biti okrenuta prema korisniku, dakle mora biti, što bismo rekli, user friendly za korisnike, naše građane, osjećanke i osjećane, i to je ono na čemu ćemo raditi, da ta javna uprava postane prije svega efikasnija, da se na određene akte grada, gradske uprave ne čeka mjesecima kao što je to nažalost slučaj sada, da to bude sve brzo, efikasno. A iz realnog sektora dolazi nezavisna kandidatkinja Jasenka Crnković, koja ima bogat poslovni put, a trenutno obnaša dužnost direktorice jedne banke. Dio poslovnog iskustva planira usmjeriti i na razvoj grada Osijeka s naglaskom na mlade. Pohvaljujem i zapravo sam jako sretna što sam dio tima koji je se konačno otvorio prema stručnom sektoru i prema realnom sektoru, i zapravo ću maksimalno poticati zapravo povlačenje mladih ljudi i aktiviranje mladih ljudi u funkcioniranje grada, koji su voljni, stručni, vrijedni i pozitivni, jer jedino na taj način možemo napraviti nešto dobro za naš grad, učiniti ga evropskom metropolom, što je naš grad i zaslužio. Dinko Burić, gradonačelnik Belišća u posljednja dva mandata, ovoga utorka točno u podne i službeno je potvrdio kako sa svojom nezavisnom listom ide po još jednu izbornu pobjedu. Nakon što je 2017. na lokalnim izborima nakon prvog odrađenog mandata dobio podršku više od 70% birača koji su izašli na birališta, ne treba čuditi da aktualni gradonačelnik Belišća Dinko Burić ide po još jedan mandat. Sav trud koji smo uložili i sve što smo zajednički napravili, kako izvršna vlast, tako i gradsko vijeće u prethodnom mandatu, daje nam za pravo nadati se ponovnom povjerenju naših sugrađanki i sugrađana, što naravno prepuštamo njima, ali od svega mislim da je najvažnije da i sami vjerujemo kako i oni prepoznaju da se baš nismo štedjeli. Izmjenama zakona o lokalnim izborima došlo je do određenih promjena i u gradu Belišću, pa će budući gradonačelnik od sada imati svega jednog zamjenika, a gradsko vijeće brojat će 15 umjesto dosadašnjih 17 vijećnika. Kandidatkinja za zamjenicu gradonačelnika sa mnom će zajedno biti moja dosadašnja zamjenica, gospođa Ljerka Vučković. Moj dosadašnji zamjenik, gospodin Domagoj Važić, i dalje će ostati u krugu mojih najbližih suradnika, no ovaj puta to prije svega kroz rad gradskog vijeća. Na nezavisnoj listi Dinka Burića za gradsko vijeće grada Belišća nalaze se predstavnici svih belišćanskih prigradskih naselja, jer fokus stavljaju na ravnomjeran razvoj cijeloga grada. A upitan na što će staviti posebni naglasak, zasluže li još jedan mandat, Burić odgovara: razvoj gospodarstva, na daljnji razvoj socijalno-demografskih mjera, po čemu mislim da smo zaista napravili jedan značajan iskorak, pa i znatno šire od naše lokalne zajednice, maksimalno korištenje mogućnosti koje daju bespovratna sredstva iz fondova Europske unije i nadalje, poticanje razvoja sporta, turizma i kulture kao što je to bilo i do sada i još snažnije. No na prvo mjesto stavlja ljude, te će zadatak broj 1, dobije li povjerenje građana, biti nastavak stvaranja klime koja dovodi do otvaranja novih radnih mjesta. Mukama po koroni nema kraja, pa je Hrvatska u proteklih 7 dana s 3000 novozaraženih na milijun stanovnika po incidenciji na neslavnom posljednjem mjestu u Europskoj uniji. U posljednja 24 sata zabilježeno je 2106 novih slučajeva među 9831 obrađenim uzorkom.
Broj hospitaliziranih s COVID-19 raste, pa ih je sada 2198, kao i broj pacijenata na respiratoru kojih je 213. Nažalost, preminule su nove 42 osobe s COVID-om, od toga njih 3 na području Osječko-baranjske županije, koja broji 75 novih slučajeva među 348 testiranih osoba, najviše njih s prebivalištem u Osijeku 35, te Đakovu 10. Na bolničkom liječenju je 127 osoba s COVID-om, među kojima i 26 pacijenata na respiratoru. U samoizolaciji je 1317 osoba. Vukovarsko-srijemska županija broji svega jednu novozaraženu osobu manje od Osječko-baranjske, njih 74, a testirano je nešto više osoba nego obično, njih 420. Najviše novozaraženih je s područja Vinkovaca 22, te Vukovara 10. Preminula je jedna osoba, a na bolničkom liječenju nalazi se 56 pacijenata s COVID-19. Pod mjerom samoizolacije je 729 osoba. Prije 3 godine u Vukovaru je započela provedba velikog projekta izgradnje biciklističkih staza. Nakon spajanja Borova naselja s centrom grada izgrađena je i dionica na šetnici uz Dunav. Sada je potpisan ugovor za biciklističku stazu od Trga Slavije do memorijalnog groblja žrtava iz Domovinskog rata. A u izgradnju dionice duge 2,7 km uložit će se 2 milijuna i 820 tisuća kuna iz gradske blagajne, iako je projekt prvotno trebao biti financiran državnim novcem. Državna cesta D2 u Vukovaru jedan je od najprometnijih pravaca u gradu na Dunavu, a kako bi bio sigurniji za sve sudionike u prometu, izgradit će se biciklistička staza. Prilikom potpisivanja ugovora sa izvođačem radova potvrđeno je kako će se u izgradnju dionice duge 2,7 km uložiti skoro 2 milijuna i 820 tisuća kuna. Zašto ova trasa? Zato što je jako velik interes i velik broj upita došao u gradsku upravu upravo kroz iskaz potrebe da se izgradi navedena trasa. Naprosto iz jednog razloga, kad sad pogledate specifičan položaj grada Vukovara i njegov izduženi oblik uz rijeku Dunav po osovini istok-zapad, naprosto još je jedino ovaj segment na istočnom dijelu grada ostao koji nije bio pokriven biciklističkom stazom. Dovršetkom ovog projekta od ulaza u Vukovar i smjera Osijeka do izlaza prema Iloku, cijela dionica je pokrivena biciklističkom stazom. Sama ta osovina je duga 11 km i dovoljno vam to može govoriti o tome kakve zahvate i kakve poteze smo vukli u godinama koje su prethodile samom i ovoj završnoj fazi ovoga planskog pristupa izgradnje biciklističkih staza na području grada Vukovara. Inače, nastavak je ovog projekta započetog još prije nekoliko godina s ciljem potpunog pokrivanja grada Vukovara biciklističkim stazama. Treba se podsjetiti jednako tako da smo u suradnji sa Hrvatskim cestama prije možda 3 godine otprilike, koliko me sjećanje služi, napravili jednu vrlo zahtjevnu dionicu na priljevu gdje smo prvi put u povijesti pješačko-biciklističkom stazom povezali gradsku četvrt Borovo naselje sa središtem grada, da smo prije jednako tako otprilike vremena u suradnji sa Hrvatskim vodama završili trasu pješačko-biciklističke staze uz rijeku Dunav, poznatiju kao šetnica uz Dunav, u dionici ili dionica koja je nekakvih 980 metara. Penava je dodao kako u realizaciju ovog projekta ulaze sa sredstvima iz gradske blagajne, jer više nisu mogli čekati realizaciju sporazuma o obnovi komunalne infrastrukture, potpisanog s Vladom RH još 2016. Nažalost, evo, 5. godina prolazi, još 1 metar nerazvrstanih cesta nije obnovljen, tako da smo se bili prisiljeni odlučiti na ovu investiciju samostalno, znači apsolutno i projektiranje i izgradnja će ići na trošak proračuna grada Vukovara, odnosno svih građana grada Vukovara, jer evo ne mogu tu ne skriti svoju gorčinu činjenicom da dakle 5 godina se Vukovar ponovno koristi samo u predizborne svrhe, dakle niti jedan metar nerazvrstanih cesta iz tog programa za korist građana grada Vukovara i samog grada nije obnovljen. Dovršetkom biciklističke staze na Mitnici stvara se mogućnost daljnjeg povezivanja sa prigradskim naseljima. To je samo prva faza spoja Borova naselja, centra grada sa prigradskim naseljem Sotin.
tako da ćemo u budućnosti, odnosno u tijeku izrada projektne dokumentacije same izgradnje biciklističke staze do Sotina, koja će biti dio rute Eurovelo 6. Osim toga, planira se izgradnja biciklističke staze od centra Vukovara preko Adice do Bogdanovaca, čime će cijeli grad biti premrežen biciklističkim stazama. Već godinama konjički klub Satir iz Vinkovaca u Vukovarsko-srijemskoj županiji slovi za perjanicu rehabilitacijskog jahanja, tečajeva jahanja i organiziranja raznih natjecanja. Posebne simpatije te podršku u radu svojim je vrijeme kao Vukovarsko-srijemski župan iskazivao Božo Galić. Sada, kada je odlučio više se ne kandidirati za tu funkciju, iz kluba su odlučili na poseban mu način reći hvala. Ova će povelja pričati priču o važnoj moralnoj, organizacijskoj i materijalnoj potpori koju je tijekom svojih mandata klubu Satir iskazivao Božo Galić, župan na odlasku i bez namjere da se vrati. Župan nam je uvijek bio na usluzi, imao je viziju, pomogao je jako puno i mi smo se na ovaj način sad na kraju kad je već spoznaja znači da više neće biti župan odlučili znači na nekakav prigodan način zahvaliti i odati mu priznanje. U udruzi smo donijeli čak odluku da ćemo župana imenovati počasnim članom ovaj konjičkog kluba Satir Vinkovci. Klub Satir provodi godinama zahtjevne programe od terapijskog jahanja do škola i natjecanja. Predan trud nije promaknuo županu. Oni su dobro radili, ja sam pomagao klub, sam mogao pomoći županije u stavu stoji, jer smatram da ta aktivnosti njihove su humane, dobre pomoći ljudima, djeci i odraslima. Za način jahanja, suradnje, učenje i liječenje, ja bih rekao, pacijenta na taj način. Inače, da kao župan moram se uključiti i pomoći. Moram i tako to osjećam da je trebalo. Odbojkaši Mursi Osijek nakon osvojenog će ovogodišnjeg Kupa Hrvatske igrati u finalu doigravanja za prvaka Hrvatske, nakon što su u polufinalnoj seriji bili bolji od momčadi Splita s 2:1 u pobjedama. Osječki su odbojkaši dva puta bili na samom rubu ispadanja u polufinalu, jer četvrtoplasirani sastav iz osnovnog dijela Superlige Split pobjedio je prvi susret u Osijeku, da bi Mursaši uzvratili 3:2 pobjedom u Splitu. U trećem i odlučujućem polufinalnom srazu, Splićani su u Osječkom gradskom vrtu poveli 2:0 u setovima, ali su Osječani smogli snage poravnati omjer setova te u petom rulet setu slaviti na razliku 20:18. Neizvjesnije i dramatičnije zaista nije moglo biti, a učenici trenera Marija Teperta sada će u velikom finalu doigravanja protiv Zagrebačke Mladosti igrati za naslov novog državnog prvaka. U srijedu nas očekuje djelomice sunčano vrijeme, no i dalje neće biti posve stabilno, pa će uz pojačanu na oblaku mjestimice biti lokalnih pljuskova i grmljavine, osobito u sjeverozapadnoj i središnjoj Hrvatskoj. Danju će malo zatopliti. Zapuhat će umjereno, u goriju na udare jak jugozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka u kopnenim predjelima između 2 i 7, a najviše dnevne većinom između 15 i 19 Celzijevih. Pratili ste Dnevnik Osječke televizije, ostanite uz naš program i ugodan nastavak dana.